Znači, tu se izmiješalo sve. Izmiješalo. Ali to je dobro, to je idealno. Ovi ovdje ide. Aha, bio bi red. Zetova kod drva kao vi kumova kod drva. Idemo nešto ljudima još. Da imaju. Evo ga, hvala lijepo. Vidim jedino. Stvarite kako ovdje dolazite, ja ne vidim obezbeđenje, znači... Ajde, bravo. Evo ga. Jeste dobro? Ajmo jedan osmijeh, jedan fini. On ima koliko? 9? Osam i sam je s njima. To, bravo, bravo. Kumići moji, bravo. Sve vas boli ljudi, puca. Sad ću ja pozdraviti. Bivša. Spominje mama, ja sam tata. Ukoliko dok se probudite i budete išli na birališta, onda birajte između ljudi koji su realizirali sebe, odnosno realizirali sebe svojim djelima. Ja sam